Evo i odavde jedan predivan pogled, naravno na Donju Baru. Evo ovdje gore, ovo što se vidi, ovo je Gunjača. I evo naravno Donja Bara u svome neprepoznatljivom stilu, zarasla i vrbe one o kojim sam govorio prije par godina. Naravno danas je u većem broju, što će jednog dana naravno biti sve vrba do vrbe. I ovaj dio ovdje, naravno pojavljuje se šmreka. Naravno ovdje je bila Isakovića koliba. I ovdje smo naravno uočili jedan bor. Jedan bor koji je došao ko zna odakle. Naravno on se tu i sad već udomaćio i za par godina on će da naraste veliki. Počelo je naravno malo i vrijeme da minja svoje, jer najavljuje se poslijepodne i kiša. Pa mi smo iz tih razloga naravno i krenuli prema Zdrijelu, naravno zbog sigurnosti razloga, jer znate kako je ovdje. Treskavica je treskavica.